Evo, spremni smo za odlazak na europsko prvenstvo u Tursku Antaliju. Odradili smo sve završne pripreme koje smo trebali. Ja se osobno osjećam stvarno jako dobro. Dobro sam trenirao, dobro sam se pripremio za ovo nakon nastupa na 3 svjetska kupa prije ovog europskog prvenstva u Kodbusu, Dohu i Baku. To su mi bile, ajmo reći, nekakve i pripreme za europsko, ali i kvalifikacije za svjetsko prvenstvo krajem godine u Antwerpenu. Tako da mogu reći da zapravo ovo europsko je malo ipak manji pritisak nego što je bio na tim svjetskim kupovima, ali kažem, ti svjetski kupovi su odrađeni stvarno s moje strane jako dobro i evo, prvi put nakon dugo vremena da se i ja i fizički i psihički osjećam jako dobro, nemam nikakvih ozljeda, ključna kost i rame su zaliječeni, tako da evo, kažem, stvarno zadnjih mjesec i pol jako dobrih treninga, vježba je spremna. Promijenili smo malo koncepciju ove godine naspram prošle koja nije bila baš rezultatski bajna, ali je puno značila da pronađemo što je bitno za novu sezonu i to smo i našli. Na Europskom prvenstvu utorak u kvalifikacijama idem sa slabijom vježbom, pod navodnicima slabijom, sa 5-5 početnom ocjenom, što ja mislim da je dovoljno za ulazak u finale i odrađujem jako dobro, a za finale onda radimo jaču vježbu, 5-9 početne ocjene sa tim novim elementom Kolmanom, što sam isprobavao i u Dohi i u Baku na svjetskim kupovima. Oba puta sam odradio u finalu, tako da spremna vježba, ja se osjećam jako dobro i mislim da je to vježba koja može mi donijeti borbu za medalje, a nakon 2 europska srebra to i je moj cilj i jednog dana u karijeri, možda to već sad želim osvojiti i to europsko zlato, pa evo, potrudit ću se da to i napravim i mislim da sam spreman za to.